Ovo je za riplije. Ovo je tu, evo je crkva desna. Došla je danas ova žena kod nas u redakciju. Ja sam obećao da ću dođem ovdje i javo me. Ova zgrada je iza mene, vidjet ćete sve. 2 godine je rađena, to je ono opština 20%, građani. I ovaj čovjek je ostavio skele ovako kako jesu. I cela priča dalje je tužna, kako ona beše. Da nije smešno, bilo bi tužno. A gradski oci ćute. Evo.